Poštovane dame i gospodo, dragi predstavnici medija, kao što ste čuli, danas smo se u Beogradu sastali sa delegacijom i predstavnicima srpskog naroda u Hrvatskoj i sastali smo se upravo iz razloga jer smo svjesni da odnosi između Srbije i Hrvatske, kada je riječ o ključnim pitanjima, predugo se nalaze u mjestu. Prošlo je već 30 godina, više od 30 godina od ratova, a o brojnim temama mi se i dalje vraćamo na iste rasprave, iste probleme i iste neriješene situacije. To stanje ne može trajati u nedogled. Ono o čemu smo mi danas razgovarali i poruke koje ćemo poslati nije nikako poziv na neku novu Jugoslaviju, niti je nostalgija za vremenima koja su iza nas. Naprotiv, riječ je o pokušaju da se odnosi podignu na viši, novi i kvalitetniji nivo, primjeren vremenu u kojem danas živimo. Naš zajednički cilj je jaka Hrvatska, jaka Srbija, da mi budemo dobri susjedi i pouzdani partneri, a ne taoci neriješenih pitanja iz prošlosti. I zato smo danas razgovarali otvoreno o onome što se godinama ne rješava, ali i o tome kako da iz ovog kruga ponavljanja možda konačno izađemo. Danas smo dogovorili da pored institucionalne suradnje koju imamo već dugi niz godina, pokrenemo i neke aktivnosti u smjeru promjene percepcije kod ljudi, ali i da pokušamo stvoriti neke uvjete da se promijeni i politička volja u pozitivnom smjeru u odnosima dvaju država. Svjesni smo da je to riječ o dugoročnom procesu, čiji je cilj i podizanje nivoa informiranosti, edukacije šire javnosti, ali prije svega postepena promjena društvene svijesti, okrećanje ka budućnosti, a ne stalno vraćanje unatrag. Mržnja i nepovjerenje ne smiju biti stalno stanje naših društava. Dio tog procesa razgovarali smo da mogu biti i neke međunarodne konferencije u Srbiji i u Hrvatskoj, koje će biti važan alat u smirivanju tenzija i osiguravanju odgovornog javnog prostora. Svjesni smo da danas u javnosti ima previše teških riječi, previše otrovnih narativa i previše sadržaje koji produbljuju podjele. I mi u tome ne želimo sudjelovati. Mi smo danas preuzeli svoju odgovornost, radimo na dugoročnom pristupu i pozivamo sve vas da preuzmete svoju. Vjerujemo da je sada vrijeme da se odgovornost počne dijeliti, jer svaka izgubljena godina znači još jednu generaciju koja odrasta bez povjerenja u mržnji. A mi to ne smijemo dopustiti. Zahvaljujem. Sve vas toplo pozdravljam u ime Srpskog narodnog vijeća. Zahvalio bi svojim domaćinima, Jasni Vojnić i predsjednici Hrvatskog nacionalnog vijeća i gospodinu Pijukoviću ovdje u fondaciji Antun Gustav Matoš u Beogradu. Kao što je Jasna rekla, razgovarali smo otvoreno o problemima zajednice, hrvatske zajednice ovdje u Srbiji i srpske zajednice u Hrvatskoj, odnosima dvije zemlje i onome čemu mi kao manjinske zajednice možemo doprinijeti, koliko tereta mi kao manjinske zajednice možemo ponijeti. Ne možemo ponijeti puno, ali ono što možemo da ponesemo, da pokušamo riješiti probleme koje možemo riješiti, da pomognemo kao zajednice jedna drugoj, da podignemo nivo komunikacije, da se češće sastajemo, da ta komunikacija bude češća, da nivo suradnje bude veći, da razmjena iskustva bude bolja, kako bi zapravo i dvije zajednice bile vidljivije u svojim državama u pozitivnijem svjetlu i kako bi svojim primjerom pokazali kako se dobro može surađivati. Svakako ono što je osnovna ideja i poruka sa ovog zajedničkog sastanka je da to bude jedna pozitivna poruka u javnosti, da nam je dosta negative, da nam je dosta problema
loši stvari koji kad se dogode bilo u Hrvatskoj, bilo u Srbiji, se uvijek nekako prelamaju najčešće preko manjinskih zajednica, da mi pokažemo da, dakle, neke stvari možemo prevazići i da u javnost može otići i pozitivna poruka, poruka suradnje, poruka razumijevanja i poruka zajedničkog rješavanja problema, kako manjinski, tako i one problema šire zajednice. I evo, ja se nadam da ćemo vrlo skoro, ne tako daleku budućnost, nego vrlo skoro imati posjet Hrvatskog nacionalnog vijeća i drugih institucija Hrvata ovdje u Srbiji, Zagrebu, da ćemo ih mi ugostiti u našim srpskim institucijama u Hrvatskoj. Evo, hvala. Pozdravljam vas u ime Samostalne demokratske srpske stranke, čiji sam predsjednik, i izražavam zadovoljstvo što smo ovdje na ovoj adresi. Poznato je ne samo kao sjedište fondacije Antun Gustav Matoš, nego kao i mjesto u kojem je živio jedan od najistaknutijih srpskih premijera. Mi, Hrvati iz Srbije i Srbi iz Hrvatske, smo još negdje od 2006. 2007. postali neka vrsta zlatnog mosta u odnosima između Hrvatske i Srbije. I tu politiku zlatnog mosta prakticirali smo do prije 3 godine. I onda smo razočarani svime što smo sami doživljavali i svime što se događalo u odnosima između dvije države, na neki način zaustavili svoje aktivnosti. Zaustavili na određeno vrijeme da se vidi kako to izgleda kada između Hrvatske i Srbije nema čak ni toliko koliko smo mi osiguravali svojim naporima i svojim izlaganjem u tom pogledu. I moram priznati da smo razmjerno brzo shvatili da za to postoji cijena i za nas, za hrvatski narod koji živi u Srbiji, i da postoji cijena za srpski narod koji živi u Hrvatskoj. Cijena koja je podosta visoka. U pogledu teške atmosfere, toksične, ovdje na jedan način, s druge strane na drugi način. I istovremeno da je to razmjerno visoka cijena za Srbiju i za Hrvatsku. Bez obzira da li se to želi priznati ili ne. Iz tog razloga smo odlučili da se ponovo aktiviramo, da taj svoj zastoj odmaknemo i da ulogu tog zlatnog političkog mosta obnovimo. Znamo da neće biti jednostavno, jer u međuvremenu stanje nije bolje nego je gore. Perspektive da se to promijeni su slabije, a nisu jače ne zbog nas, nego zbog niza faktora oko nas. Ali smatramo to svojom
političkom obavezom da to uradimo. Gospođa Vojnić je, moja kolegica Vojnović je s pravom rekla, ne obnavljamo ništa što se obnoviti ne može. Ali ukloniti ili u nekom smislu osloboditi društva od svega onog balasta ratnog raspada zajedničke zemlje i politika koje su dovele do toga, to nam jeste obaveza. Uz ono što je rečeno, dakle jača Hrvatska i jača Srbija, ja ću dodati snažnija europska Hrvatska i snažnija europska Srbija. Sigurnija jedna i druga u međusobnim odnosima i unutar sebe. Znamo da to nije prva stvar na nama, nego na građanima jedne i druge zemlje i ljudima koji vode jednu i drugu zemlju. Ali na nama je, ponovit ću još jednom, da u našem interesu i interesu odnosa između dvije zemalja podsjetimo na to i poradimo na tome. Previše je govora mržnje. I ovdje, i s druge strane. I trebamo učiniti, i u takvoj atmosferi se teško može voditi bilo koja politika, a najmanje manjinska politika. Bilo hrvatska ovdje, bilo srpska u Hrvatskoj. I iz tog razloga naša je dužnost, ozbiljna politička dužnost, da doprinosimo tome da se društva srpsko i hrvatsko oslobađaju toga. I ovaj sastanak danas ovdje je vođen u tom smjeru, razgovarano u tom smjeru i sa tom svrhom. I nadamo se, kao što je Boris Milošević već rekao, da ćemo kroz neko kratko vrijeme ovaj sastanak imati i u Zagrebu. Vama hvala na velikom odazivu i na interesu za naše skromne, ali ozbiljne napore. Hvala. Ako neko ima pitanja, izvolite. Izvolite, gospođe. Radio Slobodna Evropa. Pitanje za vas i za gospođu Vojnić. Kako vlast u Srbiji i Hrvatskoj utiču na vašu saradnju i uopšte na položaj manjinskih Hrvata i Srba? I koji su to ključni problemi koji muče zajednice? Da. Ono što moram reći da vlasti u Hrvatskoj i Srbiji ne utječu na našu suradnju. Mi našu suradnju dobru gajimo itekako više godina i mi od toga nećemo odustati. Bez obzira da li dvije države surađuju ili ne surađuju, ali nam je žao da ne surađuju i da su sada trenutno odnosi na najnižim mogućim razinama. Mi svakako svoje prava trebamo ostvariti u Republici Srbiji. Srbi u Hrvatskoj trebaju ostvariti svoje prava u Republici Hrvatskoj. Mi se niti ne želimo uspoređivati, niti želimo jedno drugima lošiju situaciju zato što neko drugi nešto nema. Radujemo se uspjehu jedni drugima. I svakako nećemo se uspoređivati, ali ono na što utječe odnos između dvije države svakako nas opterećuje. Od toga da se ne reagira ili neadekvatno na govore mržnje, na neka nasilja, na zločine, na to da nemamo komemoriranje naših praksi, do neostvarivanja prava u obrazovanju, neafirmativnog odnosa, nedovoljnog financiranja, sve to itekako utječe. Ali da ćemo se svako zasebno boriti u svojoj državi, hoćemo, države matice nas pomažu u tome, ali naša suradnja o tome neće ovisiti. Dovoljno je da smo se danas ovdje našli i da imamo miran prostor
da možemo započeti posao koji smo danas odlučili da radimo. To je dovoljno što očekujemo od politika danas domaćinske Srbije, sutra domaćinske Hrvatske. Da li ćemo postići više da za ono što ćemo činiti dobijemo i podršku vlasti u Beogradu i vlasti u Zagrebu, to ćemo vidjeti. Učinit ćemo sve da takvu podršku imamo. Izvolite, vi ste se javili. Da, ja sam na tom da li nacionalni savjeti sa ove strane velike reke mogu da pustiti začarani krug segregativnog multikulturalizma, uvažavajući nekoliko decenije svog rada, a da se pri tome ne menjaju strategije i narativi. Hvala. Za koga je pitanje, prostite? Za nacionalni savjet. I jedan i drugi? Aha. Dobro. Za nacionalne savjete. Da, pa gospođa Vojnić će odgovoriti iz svoje perspektive i svog iskustva. Ja bi rekao, dakle, u ime Srpskog narodnog vijeća i kako mi vidimo stvari. Mi svakako želimo slobodno njegovati svoju kulturu i identitet unutar svog prostora, ali ne želimo biti ograničeni u svom prostoru. Dakle, želimo djelovati i šire. Ako imamo neku izložbu i ako imamo nastup nekog svog kulturno-umjetničkog društva, onda želimo i da imamo prostor gdje i drugi, kako bi rekao, nastupaju. U najreprezentativnijem prostoru u gradu želimo imati svoju izložbu ili svoj nekakav nastup. Želimo, dakle, pokazati široj zajednici ono što mi možemo, što mi predstavljamo i da budu zapravo svi svjesni da Srbi čine dio te lokalne sredine. Dakle, želimo imati svoj prostor, ali želimo, dakle, djelovati šire. Želimo da u našim novinama se ne piše samo o manjinskim temama, nego da komentiramo i šire društvene odnose i, kažem, želimo da naše kulturne centre ili kulturne prostore koji su rađeni za našu zajednicu ne budu zapravo, da budu otvoreni, ne, da možemo to pokazati i široj javnosti, da budemo tako prepoznati kao dio kažem, kulturnog života bilo Zagreba, Gline, Petrinje, Knina, cijele Hrvatske i da zapravo svi budu svjesni našeg postojanja. Evo, ako sam zadovoljio vaše pitanje. Da. Evo, moram samo reći da narativ s naše strane, a vjerujem i sa druge, se ne mijenja. Ono što se možda mijenja jeste percepcija toga, jer sa druge strane imamo različite sugovornike. Nećemo uvijek jednako naći načina za ostvarivanje našeg prava. Uvijek ćemo zastupati, ali ovisno s kim razgovarate, vidjet ćemo da li će biti pomaka. Ako mi govorimo ovako jasno i glasno, štetimo sebi, da se razumijemo. Ako ne govorimo, štetimo našoj djeci. I to, ja sam sigurna da se s obje strane držimo. Ovo što radimo, vi svi znate koliko negativnih komentara, koliko, ako pogledate samo društvene mreže, nigdje nećete naići na ekstra pozitivne komentare Srba u Hrvatskoj ili Hrvata u Srbiji. Ali to je naša misija. I nećemo mijenjati retoriku. Pitali ste da li se naša retorika mijenja. Ali ako imamo sugovornika u predstavnicima vlasti koji će nas razumjeti i koji će nam
ponuditi način da ostvarimo ta naša prava, naravno da će to djelovati drugačije. Ono što mi zastupamo i što tvrdimo i što se nadamo da će predstavnici vlasti jednoga dana zaista i razumjeti, da se Hrvatima u Srbiji ostvare sva moguća prava i preko toga mi ne možemo ugroziti Republiku Srbiju, mi jedino možemo biti bogatstvo i konstruktivni partneri. I zato se nadam da će se to promijeniti, jer u ovom momentu možda naša retorika djeluje ovako, ali samo zato što nemamo onoga ko nas čuje. Dobar dan, Jaka Mirković, jedan gospodine Pupovac, pitanje za vas. Kako vi gledate na sve ovo što se dešavalo u Hrvatskoj kada je bio doček rukometaša, bio je i Thompsonov koncert, onda se jedan gradonačelnik tome usprotivio, onda je vlada Hrvatske imala drugačiji stav. Koja poruka je poslata na osnovu sleda svih tih događaja koji su se izdešavali? To je pitanje o kojem sam dosta govorio u hrvatskom medijskom prostoru i u hrvatskom političkom prostoru i razumijet ćete sigurno da bih htio današnji sastanak i našu današnju namjeru da mijenjamo stvari, uključujući i stvari koje su povezane sa tim događajem, stavimo na prvo mjesto, a da to ostavimo za našu perspektivu. Da vidite koliko će sve ovo što mi pripremamo, o čemu smo razgovarali, doprinijeti tome da različiti izvori netolerancije, da različiti izvori, potencijalni izvori ili stvarni, manifestni izvori govora mržnje i netolerancije koje na različite načine osjećamo svi. Jer posljedice toga što spominjete ne osjećaju samo Srbi u Hrvatskoj. Posljedice toga osjećaju i Hrvati u Srbiji. Samo što neki ljudi o tome ne razmišljaju. A mi smo, kao što ste čuli, počeli o tome razmišljati, govoriti i počet ćemo djelovati. Pitanje, izvolite dalje. Dejan Kožul, Novosti. Malo bi obrnuo pitanje, a vezano je za film koji je aktualan igra u Hrvatskoj, a i u Srbiji, a zove se Svadba. Da ne ulazimo u detalje samoga filma, činjenica da je u Hrvatskoj najgledaniji film već neko vrijeme, negdje dovoljno govori kako dio javnosti građana Srbije pa i Hrvatske ipak gleda na međusobne odnose, ako ipak nisu, rekao bih, na prvom mjestu prije svega kad je riječ o izvještavanju medija. Koga pitate? Dakle, i vas. Ajde, evo, može gospodine. A koliko smo vidjeli, ako govorimo o istom filmu, taj film se u Hrvatskoj približava gledanosti od gotovo 500.000 ljudi. Među tih 500.000 sam i sam. A na prostoru bivše Jugoslavije je već oko 1 milijun ljudi. To je pokazatelj da ljudi imaju potrebu za drugačijim odnosom gledanja na odnosa između Hrvata i Srba i općenito naroda na prostoru bivše Jugoslavije. Opuštenijim, duhovitijim i kritičnijim. A da nikoga pritome posebno ne boli, nego izaziva neku vrstu zadovoljstva. Umjetnici su očito našli način kako to mogu reći za širu publiku. Reći ću samo još to. Nije samo taj film. Na desetke hiljada
ljudi koji dolaze u Hrvatsku raditi. Ne samo u Dalmaciju i Istru, nego i u gradove poput Zagreba i druge gradove u Hrvatskoj, od kojih neki započinju svoj novi život. Nove, doslovno u smislu te riječi, nove životne okolnosti. I mi vidimo da ljudi pronalaze način kako da grade međusobne odnose. Umjetnici, poslovni ljudi, obični građani. A politika, ona podiže, htio sam reći, berlinske zidove, zapravo podiže stare balkanske zidove. Nama to ne odgovara. Nama odgovaraju opušteni odnosi. Nama odgovara da je ovaj prostor integriran u europski, politički, ekonomski i kulturni prostor, u kojima će pravo manjina biti jedna od prvih prava koja će se uz ljudska i građanska prava poštivati. Dakle, to je ono što je nas motiviralo da se ovdje okupimo i da u ovoj tvrđoj sferi, u političkoj sferi, pokušamo napraviti nešto što će te odnose omekšati, opustiti i pokrenuti na obnovu razgovora i suradnje. Ja možda samo isto potvrditi. Znači, to je upravo ono što nam daje nadu i vjeru da ovo što radimo i što ponovno po nekoliko put započinjemo, da će imati smisla. Znači, toliko ljudi koji žele živjeti normalno, u suradnji, u ljubavi sa svojim susjedima, zaista nam daje nadu i mi vjerujemo da je to velika većina. Ja sam građanka Republike Srbije, Beograd je moj glavni grad i meni je izuzetno stalo da ovdje živimo u svojoj državi u miru sa drugima. Ono što se događalo među studentima možda isto potvrđuje ovu situaciju kao što se dogodilo sa filmom. Vidjeli smo među studentima da je bilo brendiranja riječi ustaša, koje apsolutno nema veze sa njegovim značenjem, nego je jednostavno imalo negativnu konotaciju. I u tom momentu su se studenti okupili i rekli i ja sam ustaša, svi smo ustaše. Dakle, ta jedna potreba i mladih ljudi i većeg dijela stanovništva da se i nasmijemo svemu tome, da zaboravimo, da krenemo drugačije, ne u smislu da oni koji su zaista imali svoje neke rane, da negiramo, jednostavno da stavimo prošlost na svoje mjesto i da ovim putem krenemo dalje. A film samo potvrđuje da za ovo što radimo ćemo dobiti veliku podršku. Može dalje, izvolite. Dobar dan, Kristina sa BBC-a na Srpskom. Htjela sam da vas pitam, pomenuli ste nekakav govor mržnje koji se javlja, pa sam htjela da pitam na koji način uopšte politički narativ utiču na to, jer je, na primjer, Vučić u intervju za Reuters pomenuo da su tajne službe koordinisale studentske proteste, pa pomenuo i hrvatske tajne službe, kako vi komentarišete? Pitanje za vas i za gospodina. Dobro. Da, mi smo zapravo i to nekoliko puta analizirali i govorili, čak i radili neke statističke analize kada dolazi do povećanja takvog narativa i zbog čega. U Srbiji jednostavno kada se dogodi neki veći incident, događaj, onda enormno poraste broj govora mržnje i riječi ustaša u medijima.
Jasno je sasvim da se možda skreće sa neke druge teme i da se želi prebaciti možda fokus na nešto drugo. Ono što i Republika Hrvatska, budući da sam i saborska zastupnica, znači jasno odbacuje jeste optužbe uplitanja u bilo kakve procese ovdje u Republici Srbiji, a takav narativ jednostavno smatramo da je samo brendiran iz razloga skretanja sa problema, skretanja sa važnih tema i evo nadam se da će ljudi toga postati svjesni i da ćemo svi možda neke negativne pojave početi imenovati drugim imenima. Ono što smo mi uspjeli do sada prepoznati kad je posrijedi Hrvatska, slično nam izgleda, ali ne sa toliko uvida koliko ih imamo u Hrvatskoj, slično je i sa Srbijom. Postoji nekoliko glavnih izvora, generatora, poruka, mržnje i netolerancije. Jedno su stadioni, neka vrsta kulture navijanja, koja je iz nekih nesportskih sfera preuzela govor mržnje, često povezan sa ratnim iskustvom, često povezan sa načinima na kojima se sjećamo ratnih stradanja, Srbi, stradanja Srba, Hrvati, stradanja Hrvata. Ti mladi ljudi i oni koji s njima rade nerijetko su to pretvorili, preveli u vrlo grube oblike mržnje, a sve kroz neku formu ljubavi prema vlastitom klubu i vlastitoj naciji. Drugi izvor su pojedini muzički izvođači, koji također su nastali na toj vrsti tradicije, koji čuvaju, razvijaju i šire, održavaju ratnu retoriku, ratne emocije i podižu ih na nivo najvrijednijih današnjih nacionalnih emocija i današnjih nacionalnih vrijednosti. I treće su političari i politika. Koji se sve manje sustežu od toga da koriste riječi koje teško povređuju, koje olako šire mržnju i potiču na nasilje. Četvrto područje nije generator, ali nije niti onaj koji dovoljno radi da ovoga ne bi bilo, jeste kritički odnos medija prema tome. Nažalost, nema dovoljno kritičkog odnosa medija prema tome. I nema dovoljno snažnog obrazovanja koje bi to mijenjalo. A to ne nanosi štetu samo Srbima u Hrvatskoj ili Hrvatima u Srbiji. To ozbiljno truje naše društvo. I kada je Jasna rekla da nismo tu da bismo obnovili nešto što se obnoviti ne može, nego smo tu da bismo rasteretili te toksičnosti koja se zavukla i širi se u našim društvima, naročito među mlađim ljudima, koji ne znaju ono što znaju stariji i koji su odlučniji u tome da ono što ih je neko u međuvremenu naučio šire i tako targetiraju grupe koje su najranjivije. Manjine su najranjivije. Htio bih na kraju reći sljedeće. Boris Milošević i ja, predstavnici SKD prosvjete,
i Srpskog demokratskog foruma koji smo danas ovdje, znamo koliko je važno imati podršku za čuvanje i razvijanje vlastitih institucija. Znamo to iz vlastitog iskustva u Hrvatskoj. I znamo koliko nam je trebalo da stvorimo snažne, jake, funkcionalne institucije. Mi smo između ostaloga danas ovdje da damo podršku našim kolegama, kolegicama, prijateljima i prijateljicama iz hrvatskog naroda ovdje koji razvijaju svoje institucije. I da im damo podršku da čuvaju te institucije, da budu priznate i prihvaćene od svih nivoa vlasti u Republici Srbiji. I nastavit ćemo sa tom vrstom podrške.